zadovoljno i uspješno i zbrinuti. Nažalost, to nije tako. Jedan jedini razlog zašto to nije tako. Jer smo u dubokoj duhovnoj i upravljačkoj krizi. To znači da u našim institucijama sjede osobe koje nisu ni stručne, ni moralne, ni nacionalne, ni socijalno odgovorne. Zbog toga se pojavio rast, odnosno hrvatski rast, politički